prema Karlu Gustavu Jungu, kolektivno nesvjesno je psihičko sjećanje koje je akumuliralo cijelo čovječanstvo kroz ljudsku istoriju. Kako to radi? Istorija ljudskog razvoja seže nekoliko stotina milenijuma unazad. Od tada su različite kulture, ideje i narodi dolazile i nestajale. Imaju li iskustva naših predaka još uvijek utjecaj na naše živote danas? U evolucionom smislu definitivno. Na kraju su se prenijeli geni onih koji su se najbolje prilagodili svom okruženju. Ali šta je sa psihom? Kada je u pitanju Jung, imaju tako da svi imamo kompletno naslijeđe ljudske istorije u našoj podsvijesti. Ne samo da se osvrćemo na zajedničku istoriju, već dijelimo istu nesvjesnu osnovu sa svim drugim ljudima. Ali kako je Jung došao do ovoga uvjerenja? Na kraju krajeva, Freud je pretpostavio da su naša iskustva iz ranog djetinjstva ta koja još uvijek utiču na nas kao odrasle osobe. Danas ćemo detaljnije pogledati šta se po tim zapravo podrazumijeva, kako se Jungovo individualno i kolektivno nesvjesno razlikuje i kako je on uopšte došao do ove pretpostavke. Jung je bio sanjar. Jung je zasnovao svoj razvoj teorije na duhovnim samoiskustvima. U toku svojih iskustava došao je do zaključka da mora postojati kolektivna nesvjesna dimenzija. Za ovu dimenziju se kaže da je izvor raznih simboličkih slika i fantazija koje je uporedio sa karakteristikama različitih epoha i kultura. Za njega su snovi igrali posebnu ulogu u istraživanju nesvjesnog. Jung je pretpostavio da ego, svijest, ima specifičan zadatak. To se sastoji u adekvatnom sagledavanju stvarnosti. Ovo znanje je stekao radeći sa pacijentima koji boluju od šizofrenije. Kao psihijatar, Jung je vjerovao da su zablude i halucinacije njegovih pacijenata posljedica oslabljenog ega. Bez pravilno funkcionalne samosvijesti, granice stvarnosti postaju zamagljene i nesvjesno dolazi do izražaja. To je slučaj i tokom spavanja. Dok se ego, svijest isključe tokom spavanja, granice ega postaju propusnije. Sadržaj, slike i simboli nesvjesnog tada se pojavljuju u snu. Sam Jung je opisao jedan od svojih snova u kojem je istraživao kolektivno nesvjesno. U ovome snu vidio je sebe u kući koja se sastojala od nekoliko spratova. Isprva se našao na gornjem spratu koji je bio opremljen tada aktuelnim inventarom.
namještaj iz prošlih stoljeća već je pronađen na spratu ispod. Što se Jung dublje spuštao u svojoj kući snova, činilo se da ide dalje u prošlost u ljudskoj istoriji. Nakon što je prešao sprat sa relikvijama iz antike, konačno je stigao do podruma koji je više ličio na pećinu. Ovdje više nije pronašao namještaj, samo stare ostatke i kosti ljudi iz kamenog doba. Shodno tome, ovaj san je protumačio kao neku vrstu dijagrama koji se zasniva na najstarijim ljudskim kulturama. Sumnjao je na te kulturne strukture, ne samo u sebi, već i u svakoj drugoj osobi. Morali bi biti usidreni u kolektivnom nesvjesnom. Koliko god Jungovi opisi kolektivnog nesvjesnog bili zanimljivi, izvođenje psihološke teorije i sopstvenih snova je naučno neodrživo. Zato su i Jungove pretpostavke danas vrlo klimave i empirijski nepotvrđene. Kako analitička psihologija razlikuje pojedinca od kolektivnog nesvjesnog? Za razliku od individualnog nesvjesnog, kolektivno nije lično stečeno. Kao psihijatar, Jung je prepoznao različite obrasce koji se ponavljaju u zabludama svojih šizofrenih pacijenata i povukao unakrsne veze sa svijetom bajki i mitova. On sumnja da je uzrok ovih uobičajenih fantastičnih formacija njegovih pacijenata psihološki entitet kojima svi ljudi raspolažu. U isto vrijeme ovaj autoritet leži izvan individualne svijesti. Jung je stoga pretpostavio da je ovaj oblik nesvjesnog naslijeđen. Svojom pretpostavkom o kolektivno nesvjesnom odvratio se od freudovskih pretpostavki. Freud, s druge strane, ne odbacuje u potpunosti Jungove pretpostavke o arhetipovima i kolektivnom nesvjesnom. Međutim, Freud je samo vidio komplikaciju u Jungovim teorijama. Stoga je on sam ograničen na individualna iskustva koja oblikuju nesvjesno. Freud stoga izostavlja Jungov kulturni aspekt. Za razliku od Freuda, Jung sumnja na duboko zajedničko nesvjesno koje ujedinjuje sve ljude. Kolektivno nesvjesno opremljeno je različitim arhetipovima koji preovladavaju i daju smjer u različitim fazama života. Potiskivanje mentalnog sadržaja također nije toliko relevantno u kolektivnom nesvjesnom koliko je to u individualnom. U individualnom nesvjesnom potisnuti sadržaj čini ličnu sjenu koja se smatra protivnikom persone. Jung opisuje maske koje pokrivaju našu pravu ličnost kao persone. Imamo različite od ovih maski jer su oblikovane prema različitim zahtjevima uloga. Nasuprot tome, kolektivno nesvjesno
treba više shvatiti kao mješavinu kulturnih i psiholoških iskustava koja se neprestajno razvijaju od početka ljudske istorije. Prema ovome pristupu mi ne dolazimo na svijet sa praznom pločom, već nosimo određeno psihološko naslijeđe u sebi, i to ne samo u biološko-genetskom smislu. U nama je usidren svojevrsni biološki plan na kojem se temelji naš fizički razvoj. U odnosu na psihu, Jung je pretpostavio sličan princip. Pretpostavljao je da se psihičko sazrijevanje ne može odvijati bez određene osnove. Shodno tome, mora postojati i psihološki plan kao dispozicija prema kojoj se razvijamo. Tu dolazi do izražaja njegova ideja o kolektivnom nesvjesnom. Po njegovom mišljenju, u trenutku rođenja već imamo psihološko naslijeđe koje se razvijalo tokom cijele prethodne ljudske istorije. Barem je takva pretpostavka Junga. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!